pojačanja unutar SDP-a i njihove koalicije. Što se tiče našeg izlaska na izbore, mi smo dosljedni u našoj odluci. Kao što smo naveli u 6. mjesecu i govorili sve ove mjesece, izlazimo na izbore samostalno, a pregovaramo za točkastu koaliciju u 4 izborne jedinice. Kada će ti pregovori biti gotovi, mi ćemo vas o tome izvijestiti. Nastavno na tu točkastu koaliciju, jučer je Siniša Hajdaš Dončić rekao da su svi scenariji otvoreni, pa i taj da neće s vama u točkastu koaliciju, kako to komentirate, i što onda ste 4 izborne jedinice u kojima ste trebali ići u točkastu. Da, ovako, prvo, pregovori idu dobro, to zaista mogu reći da zaista idu dobro i da smo zadovoljni. A drugo, pa normalno, mislim, to je politička realnost. U politici su uvijek svi ishodi mogući i sve se može okrenuti u 5 minuta, pa mislim, na kraju krajeva to smo vidjeli neki dan. Tako da, meni je potpuno jasno da je to jedan od mogućih ishoda, pa i mi smo to komunicirali da je jedan od mogućih ishoda pregovora, da se ne dogovorimo. Međutim, sad to ne mogu reći u ovom trenutku, niti na bilo koji način najaviti, jer za sada pregovori zaista idu dobro. Ako se ne dogovorite, onda? Onda idemo sa svojim izbornim listama i samostalno u tim izbornim jedinicama. Za to smo isto tako pripremljeni, svjesni da naravno za svaki ishod u politici moraš biti spreman. A kada je sljedeći krug tih pregovora? Dakle, ovako, samo da kažem, mi ne najavljujemo kad su pregovori, koji dan i u koji sat, niti gdje, iz jednostavnog razloga što smo na početku postavili pravilo i ja sam to rekla javno. Da, dajemo informacije o pregovorima, samo one koje dogovorimo unaprijed sa partnerima da ćemo i davati. Pošto ovo nismo tako dogovorili, ja o tome neću govoriti. Pričekat ćete Ustavni sud? Nema nikakve veze sa Ustavnim sudom. Zašto bi imalo veze sa Ustavnim sudom? Mislim, na kraju krajeva, prva izborna jedinica koja se to tiče nije unutar pregovora o jedinicama o kojima razgovaraš. Da li bi predsjednik trebao dati tu ostavku? Jučer smo već sve o tome rekli, dakle vidjet ćemo što će reći Ustavni sud. SDP je rekao da će poštovati odluku Ustavnog suda, imaju scenarij i za tu soluciju, dakle za taj slučaj. Vrlo vjerojatno, koliko sam ja vidjela, su najavili da će tada predsjednik neće biti na listi, nego će tek po sastavljanju većine on biti njihov prijedlog za premijera. Tako da, evo, to je to što o tome imamo reći. Ja sam rekla koji je moj osoban stav juče, jer bi to bio moj osobni izbor, ali svako ima pravo u politici na svoj osobni izbor, ali isto tako svako ima obavezu, i ja sam sigurna da će to SDP napraviti, jer su tako i najavili, poštovati odluke institucije ove države.